Oprostite, može li majka ovdje da pristupi mikrofon? Hvala lijepo. Pozdravljam sve građane, hvala vam što ste došli ovdje s nama. Mi, nažalost, ove živote živimo već dugo, dugo godina i nadamo se da nam dijete neće završiti u Pazariću iz ovih razloga. Mi sumnjamo da se ovo dešava već dugi niz godina i smatramo da nije dovoljna smjena. Želimo krivično odgovorne da odgovaraju za sve ove godine.